Prije 9 godina, 17. kolovoza, napustio nas je glazbeni velikan Arsen Dedić. Održan humanitarni koncert Blatničke note dobrote. One Possible Option promovira novi album Ether u zagrebačkom klubu Močvara. Tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da tugujem, tamo, tamo da putujem, tamo, tamo da tugujem. Skladatelj, književnik, pjesnik i kantautor Arsen Dedić napustio nas je 17. kolovoza 2015. godine. Iza sebe je ostavio 37 albuma, 30 knjiga, glazbu za 34 igrana filma i 10 TV serija i kazališnih predstava. Dobitnik je velikog broja nagrada u području glazbe i književnosti. U meni sunce i ljeto bez kraja i drhtaj prvih zagrljaja. Vlasnik je 8 prestižnih nagrada Porin, uključujući i onaj za životno djelo, a njegov je doprinos glazbenoj sceni neizmjeran. Nekog moraš, nekog moraš i da sanjaš, nekog ljubi. Svojim prvim studijskim albumom Čovjek kao ja popeo se na vrh ljestvice prodaje, a taj album postao i prva zlatna ploča pod nakladništvom Jugotona. Tijekom 80. godina prošlog stoljeća objavljuje čak 14 nosača zvuka. Surađivao je s brojnim umjetnicima, najviše sa suprugom Gabi Novak, s kojom je objavio album Arsen i Gabi. Amigo. U njegovom rodnom Šibeniku otvorena je kuća umjetnosti Arsen, multimedijalni centar u čast jednom od najvećih umjetničkih velikana ovog područja. Na velikog pjesnika, glazbenika i kantautora podsjetit će nas sutrašnji koncert naslova Dan kada je prije 9 godina otišao veliki Arsen. Na ljetnoj pozornici scene Amadeo u izvedbi Matije Dedića, kojem će se pridružiti kćerka Lu Dedić. Amigo. Amigo, amigo, ah, amigo. Na inicijativu Mate Bulića održan je humanitarni koncert Blatničke note dobrote, koji je okupio preko 30 poznatih glazbenika. Na pozornici su se izmjenjivali Matini gosti i prijatelji, Miroslav Škoro, Mija Dimšić, Jole, Zorica Konđa i brojni ostali. Ovaj je koncert imao plemenitu namjeru, a to je da prikupi novčana sredstva za dobrotvorne i humanitarne projekte. Riječki alter rock band One Possible Option dolazi u srijedu 11. rujna na pozornicu zagrebačkog kluba Močvara. Publici će ovim koncertom predstaviti svoj drugi studijski album Ether, ali i odsvirati svoje već dobro poznate hitove s albuma No King. Može očekivati band koji uvijek daje sve od sebe na beni. Mi volimo ovo što radimo, cijenimo i poštujemo našu publiku i nismo band koji će si dozvoliti
da odradi osrednji koncert, eto, to je jedino. Sad, kako će oni protumačiti, da li će to biti odlično njima, da li ovako, da li onako, to nije do nas je da damo sve od sebe, da bend zvuči uštimano, uvježbano, uvjerljivo i da stoji iza toga što svira. Drugi album benda donosi izraz njihove želje za izravnijom komunikacijom s publikom. Moćan vokal Denija Kasapovića nosi sve pjesme koje predstavljaju hrabar glazbeni i tekstualni pothvat. Radi se u jednom periodu koji je bio dosta težak i turbulentan, tako da je samo stvaranje tog albuma bilo kao nekakav ventil za ispucavanje emocija, teških stvari koje te muče i tako dalje. Što se osjetim, albumu s te strane je puno emotivniji. U svakom slučaju zreli nastoje kasnije kada smo i mi svi puno zreli. Uglavnom radi se o jednom dijelu koje toplo preporučam svakome. Mislim da nastavlja gdje je prvi stao ili preskače jednu stepenicu pa nastavlja dalje. Mislim da čak nekako ne staje. Zadnje pjesme koje smo napravili na prvom su Breathe, Awake i Erase, koje bi bile možda najmodernije pjesme na tom albumu. Recimo da tu negdje nastavlja od tih pjesama, nastavlja ovaj. Album su najavili singlom Eter, koji je ujedno i njihov prvi singl na hrvatskom jeziku. Pjesma čiji tekst potpisuje Carmen Kasapović, majka frontmana benda, potiče slušatelje na razmišljanje o srži života i međuljudskim odnosima. Mama je isto nekako produženi član benda sve ove godine, s prvim time što nas trpi, što će ona uvijek reći da nas ne trpi jer to voli, ali mi smo zahvalni što možemo u njenoj kuhinji, u njenom dnevnom boravku pričati cijelo vrijeme u bendu, raditi na pjesmama i sve skupa. I bio je, nekako mi smo cijelo vrijeme čekali da se ona krene izražavati jer je pjesnička duša i cijeli život dosta je načitana i sve i piše sama za sebe, ali nikako da ima hrabrosti dovoljno gurnut papir nama, ali sa Eter je to napravila i stvarno smo se oduševili. Pjesma je tekstualno sažima cijeli nekakav generalni stav benda i zašto radimo glazbu. Najdraža nam je Eter jer zaista jedan novi iskorak, evo prva pjesma na hrvatskom jeziku koja je u nama probudila strahovitu nekakvu emociju. Stvarno je drugačije kada se pjesma razumije bez da je se pozorno sluša, jer ipak kad je engleski, radi se o stranom jeziku, kogod je on svudje oko nas i mi ga i čujemo i poznajemo i znamo ga, ali ipak se čovjek mora malo više skoncentrirati, a ovo jednostavno tako prirodno ulazi. Uglavnom radi se o pjesmi koju uvijek sviramo zadnju na probi, to je možda zanimljivo jer nakon njena više nijedna pjesma nije toliko dobra. Eter su prvo predstavili u svojoj rodnoj Rijeci 13. srpnja, a nakon zagrebačke promocije slijede one u Karlovcu, Kninu i Šibeniku. Što teško viđa se.